Kako znati da li ste privlačna osoba? Svakodnevno smo u interakciji sa drugima. Ako znamo da emocije uveliko utiču na naše ponašanja, a samim tim i opažanja, onda također znamo da nas osobe koje nas vole ili kojima smo dragi doživljavaju lijepima i privlačnima. Međutim, kako da eventualno prepoznamo da li smo privlačni nekom koga tek upoznajemo i koji još uvijek ne gaji nikakve emocije prema nama? Postoji nekoliko signala koji nam u tome mogu pomoći. Obratite pažnju na položaj tijela osobe sa kojom razgovarate. Ovo se naročito odnosi na položaj njenih stopala. Ukoliko su joj stopala okrenuta ka izlazu ili zakrenuta suprotno od vas, vrlo vjerovatno je da joj se ne sviđate. Međutim, ako je osoba okrenuta ka vama, a uz to se još i nehotice približava ili blago naginje, njen govor tijela ukazuje na to da ste joj privlačni i da joj prija razgovor sa vama ili vaša blizina. Kada se nalazite u grupi od više osoba ili ako ste u društvu samo jedne osobe, iako su vaše šale, koje baš i ne moraju biti naročito zabavne, svaki put nagrađene smijehom, koji čak zna biti bespotrebno glasniji, možete biti sigurni da ste privlačni društvu u kojem se nalazite. Pored toga, česta zapitkivanja i traženje vašeg mišljenja o temama o kojima se vodi razgovor u društvu ukazuju na činjenicu da ste im privlačni. Ako primijetite da neka osoba koja se nalazi u vašem društvu nehotice popravlja nešto po sebi, kragnu kapuljaču na duksu, čisti mrvice sa ramena i slično, ona nesvjesno pokazuje da želi da što bolje izgleda u vašem prisustvu. Ovo je najočiglednije kada žene popravljaju nestašne uvojke kose ili prolaze rukom kroz kosu. Ovaj signal zna često biti udružen sa takozvanim ogledanjem, kada osoba počinje da se ponaša ili da imitira gestove i mimike osobe koja joj je privlačna. Dakle, ako primijetite da osobe u vašem društvu nastoje izgledati što bolje, te da vas kopiraju u ponašanju ili u načinima na koje se šalite, budite svjesni toga da ste im privlačni. Ono što nam često daje do znanja da smo privlačni kao osoba jeste način na koji nas drugi gledaju. Ukoliko primijetite da vas osobe kraj kojih prolazite zagledaju, a da pritom niste obučeni ekstravagantno ili da niste neuobičajeni po bilo kojem osnovu, budite sigurni da privlačite pažnju svoje okoline. Pored toga, dužina trajanja pogleda je također signal da nekog privlačite. Naime, kad ste u nečijem društvu i kad primijetite da vas neka osoba gleda u oči značajno duže, da joj oči imaju poseban sjaj i da su joj obrve blago podignute, vi ste za tu osobu privlačni. Za kraj smo ostavili reakcionu formaciju. To sad zvuči jako komplikovano, a u stvari je vrlo jednostavno i često, pogotovo kada su u pitanju mlađi momci i djevojke. Suština je u tome da se prave namjere i osjećanja potiskuju, a ispoljavaju se sasvim suprotna. To vam je ono, ko se tuče, taj se voli. Može se desiti da vas neko u neku ruku ignoriše, to jest da se pred vama ponaša hladno i nezainteresovano, bez vama poznatog razloga, a sve sa ciljem kako bi sakrio svoje prave namjere i osjećanja, odnosno kako bi maskirao činjenicu da mu se sviđate. U tom slučaju obratite pažnju na neverbalne znakove, to jest govor tijela. Ako želite još stručnih odgovora na često postavljana pitanja o sebi i drugima, pratite naš kanal. Također pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu.